težak rad dvojice među nama. Jedan je tu, drugog nema. Znači, ovako, povelja Dragutinu Lončaru za izniman stvaralački doprinos hrvatskoj aforistici, humoru i satiri, osnivanjem i dugogodišnjim uređivanjem časopisa Potepuh. Kao osnivač i uređivač tog časopisa, njega nema ovdje. Ko će mu to dati? Dražen, ti ćeš. Tako. I onda Dražen. Za izniman stvaralački doprinos hrvatskoj aforistici, humoru i satiri, pokretanjem i uređivanjem elektroničkog časopisa Aha. Dražen, ponovit ću, puno vremena i sredstava i svega što je vezano uz to troši i znanja i motivacije i već ne znam čega na ovaj časopis. Mi jesmo manje koliko smo uključeni u praćenje toga, međutim on ga ozbiljno razvija i mislim da... A vi ga podupirete radovima. Tako je, radovima. Znači i mislim da je u redu za to da mu uručim ovu zahvalnicu. Evo Dražen, izvoli, čestitam ti. Hvala lijepa. I hvala ti još jednom. Pa sada ti, Dražene, reci još i ovo. Evo, znači, iza nas je, hvala lijepa na nagradi, iza nas je već 24 broja časopisa UH koji izlazi kao elektroničko izdanje. U početku smo krenuli na 3 formatu. Skini masku, skini. No, međutim, lakše je isprintati. No, međutim, vidjeli smo kako ima dosta ljudi naših članova koji slabije vide i onda su se mučili i tako dalje. Pogotovo kod ispisa na A4 format koji je nekako standardni i najviše pisača je tog formata prilagođenog. Onda smo od 23. broja, znači prethodnog, krenuli sa A4 formatom i naravno povećali broj stranica sa 16 na 24. Naravno, ovisno o sredstvima i eventualnim sponzorima, pokušat ćemo ići nekako tragom Potepuha i kao neki logički nastavak ga možda promovirati u tiskanom izdanju. Bilo je neki pokušaj da ga prijavimo i na natječaju ministarstva za nekakva sredstva, međutim, nedostaje jedan mali, opet velik značajan dokument koji nismo uspjeli priložiti uz tu prijavu, tako da je rok istekao i eto, pokušat ćemo do godine s njim. Na taj način, ako uspijemo takva sredstva iz ministarstva dobiti. Dalje nastavljamo po starom, znači jednomjesečno časopis izlazi. Vaši prijedlozi i prilozi su dobro došli. Pokušat ću čim više članova udruge uvrstiti u časopis, jer sad i zbog koncepcije i zbog različitih, znači, formi koje su zastupljene u njemu. Znači, imamo osim aforizama koji su nekako u najvećem broju, tu još i recimo osmislice kolege Bradvice, zatim anagrami Zorana Salamunovića, istoslovne priče našeg mladog člana iz Vinkovaca Mateja Delaša, redovne rubrike budućeg dopredsjednika, odnosno sada već dopredsjednika Nađana Dumanića, koji ima svoju rubriku Satira Matira, gdje on uz, znači, standardne svoje aktualne i britke karikature prilaže i humoreske, znači kraće forme koje su zastupljene i u emisiji Kad se smije tad i bijah autora i voditelja Mladena Vukovića. Pjesme, satirične pjesme, humoreske, duže, kraće. Naravno, treba naglasiti i suradnju
sa našim Hrvatskim društvom karikaturista koji nam obogaćuju časopis sa svojim karikaturama, uvijek aktualnim. Naravno, ljudi rade bez honorara, znači šalju, naravno kad bi uspjeli dobiti nekakvu donaciju i nekakvog sponzora da bi njih honorirali, isto kao i druge kolumniste i autore u svakom broju. A eto, živi bili pa vidjeli, jel? Da li će šta od toga biti. Jednu pola stranice otprilike posvetimo našim preminulim aforistima sa jednom fotografijom i nekim presjekom najboljih radova. I otvorena je suradnja s autorima iz inozemstva, odnosno iz bližeg susjedstva. Javljaju se autori iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije, koji su isto zastupljeni na jednoj stranici u rubrici čustva i susjedstva, gdje znači popratim u svakom broju jednog karikaturista obavezno i jednog aforista iz susjedstva. Eto, toliko o tome. Velim, vaši prilozi su dobro došli. Eto, pa ćemo ih uvrstiti. Hvala.